Jedan od najpoznatijih hrvatskih nogometnih boema definitivno je Romano Obilinović, poznat i pod nadimkom Žorž, čija slava proizlazi iz raznolikih nestašluka izvan terena. Šira publika prvi put je upoznala njegov šarm i osobnost kada je osvojio titulu pobjednika hrvatskog Big Brothera. Romano Obilinović se rodio 1979. godine u Splitu, te je započeo svoj nogometni put slijedeći stope svog oca Frane, koji je 10 godina igrao za nogometni klub Split. Kada se nije uspio nametnuti u jakoj konkurenciji prve momčadi Hajduka, odlučio je krenuti novim putevima te je pronašao svoje mjesto pod slovenskim nogometnim suncem. Baš u Sloveniji je pružio najbolje partije u svojoj nogometnoj karijeri, a priče o njegovim avanturama na šank liniji još se i dan danas prepričavaju. Žorž je početni dio svoje profesionalne karijere proveo u Sloveniji, gdje je od 2001. do 2005. branio boje klubova poput Tabora iz Sežane, Primorja, Kopra i Mure. Iako je u sezoni 2001. na drugu, dok je igrao za Primorje, bio najbolji strijelac prve slovenske lige. Stanovnici te zemlje ga pamte i po nekim drugim postignućima koje je ostvario izvan terena. Naime, Romano Obilinović često je bio viđen na šank liniji lokalnih disko klubova, te je poznat po tome da je bio sposoban potrošiti čitavu svoju plaću u kladionici u jednoj noći, nakon čega mu ne bi ostalo dovoljno novca da napuni rezervoar svog skupocjenog BMW-a kojim se tada vozio. Žorž je bio pravi kralj noći, uvijek spreman na nevjerojatne avanture, bez obzira na posljedice po svoj novčanik ili rezervoar goriva. Opće je poznato da je zbog svojeg neospornog nogometnog talenta Žorž postao plijen mnogih nogometnih menadžera, koji su očajnički pokušavali smjestiti ga u neki azijski klub. Međutim, Žorž bi uvijek zakomplicirao situaciju svojom jedinstvenom odlučnošću, jer, budimo iskreni, njegova fizička sprema nije bila ni blizu onome što se očekuje od profesionalnog igrača. Dok je igrao, redovito je u sitne sate zvao neke srpske menadžere s šank linije i sve to snimao. Na YouTube-u je najpoznatiji po razgovoru s izvjesnim menadžerom Šošom, u kojem su raspravljali o fizičkoj spremi. Što je, dragi? Jesi spreman? A jesam, jebate, le. U četvrtak letimo. Di letimo? Za Koreju. Jebote, le, imamo, dragi, tako se nećemo i Pa boli mene, kuraz, da ćemo im 40.000 eura, nek te puštu i gotovo reći. Ti ćeš imati $250.000 sigurno ako budeš igra imat ćeš 300. Imat ćeš 150.000, ćeš dobiti na ruke 10.000 mjesečnu plaću. Znao, jebate, nećemo ni pustiti, ovaj delja, razumiješ? Za 40.000 eura te neće pustiti. Pa moraš i donijeti odmah 40.000 eura. Pa kad potpiše, kako da ih donese odmah? Da im hoće sperme oni. Da im pošao ja sperme da izdrkan u usta, Bog te jebo. A jebate, ne znam, jebate, ne moraš za njih, hoće me pusti, jebate. Ajde, pitaj, hoće li te pustiti za 40.000. U biti ponudi 30, pa im ponudi da 40, ili kako hoš? Ajde, pitaj, ajde. Ajde, pitaj, jebat ću ti mati ako nisi spreman. Jesi spreman, pitam to, nemoj ići neću nići ako nisi spreman. Pa mi si spreman, ako jebate, igrao sam sve ovdje, jebate, i bija sam najbolje, jebate, šta vas znam, Čita se ja u novnama, pitam te, jesi spreman, nemoj ko mali budi mi nije spreman, nije čovjek prošao, Bog te jebu. Neću putovat, tamo imamo let 20 sati da se vraćamo kog budala i potrošimo 5.000 eura, bolje da ne iđemo. Pa znam, jebate, le, znam. Jesi spreman? Pa dragi, šta ja znam, 80% je bila, šta ja znam. Pa bio si prije mjesec dana 80%. Jebi ga, dragi, vi sad je kiša, evo sad nećemo trenirati, znaš šta padaju mašuni ovdje. Padaju sikire, dragi, nećemo trenirati sad i šta šebi, vama su imaju kursu, razumiješ? Evo ti to. Znaš kako? Možeš trčati, koliko možeš trčati u tempu, ono? Pa mogu trčati nešto, razumiješ, šta ja znam, jebate, Šošo, ne znam, nik pa ne mogu ja znati točno sad, razumiješ? Opet to druga liga ode, razumiješ, jebam mamati. Ne znam, vidit ću ja, čim s tima razgovarao, ovdje vidit ću ja za te papire i to, pa će sad jajbo podne onda, Evo ti Bog, mate, tu retardiram i opet se nisi spremio. Pa šta će tebe treba ud, mate, ti even Dijana, jer ja tebe imam u glavi, treba uzeti kakav matrak, dobro ti strobijat, da radiš na kam kućicama, da naplaćuješ karte i valid i gotovo pička ti, matanak. Nemoj se smijati, ideš mi na kurac, Bog. Pa nisam ni zare spremio, Bog te jebo, mate. Nije spremao sam, jeba. Dok čega ti živeš od smijanja i živeš u nogometa, pička ti, matanak. Nije, neće me pusti oni, jebate, razumiješ? Ma šta te, ko te neće za 40.000 pušta, Bog te jebo, kako te neće pušta, kako to misliš da te neće pušta? Dobro, pitat ću ih ja onaj popodne, ja ću ih pitat. Pa jesi ti spreman, pitan te, ja ću na vod pustat će te muksa koja hoću jebote, ko te neće pustiti? Evo da ćete bez kune
pustati jebote Bog? Znam jebate, ali... Kad ja rečem to predsjedniku da će plivat tamo po Jadru, kako te neće pustiti Bog te? Kako misliš da neće pustiti? Znam jebate, razumiješ? Onda nemoj mi dizati žica, pitam te sprema, ja hoću na pošteno Bog te jebo. Sprema sam 80%, samo to što ti reći, toliko sam spreman. Koliko imaš viška kila? Imam 2 kila. Još uvijek 2, imaš 2, Nije, imam 2 kila šuša, majke. Liću, aj, letimo, imaš pasoš? Ima jebate, ima. Dobro. Aj, znači, taj pitaj za koliko ćete pustiti, taj pitaj. Pitaću, aj. Nije ni čudo što se Romano Obilinović često zadržavao po klubovima druge hrvatske lige tijekom većeg dijela svoje nogometne karijere, iako je po svom talentu bio predodređen za mnogo više. Žoržu je bilo važnije popiti koju pivu s društvom nego se mučiti s vježbama i treninzima, jer, budimo iskreni, život je prekratak da bi ga provodio isključivo na terenu. Zanimljivo je da je Obilinović, igrajući 2010. godine u NK Imotskom, bio najbolji strijelac druge hrvatske lige. Karijeru je završio 2015. godine igrajući za Gošk iz Kaštel Gomilice u trećoj hrvatskoj ligi. 2016. godine je sudjelovao u realitiju Big Brother, gdje se zbližio sa manekenkom Marinom Raguž, s kojom je imao burnu vezu koja je zabavljala hrvatsku javnost nekoliko mjeseci. Očito žene padaju na šarm ovog nogometaša jer je poznat u Splitu kao veliki zavodnik, a posebno su mu drage manekenke. Nakon završetka karijere, Žorž se našao u financijskim teškoćama te je bio primoran prihvatiti posao održavanja nogometnih terena na Parku mladeži, stadionu nogometnog kluba Split, za koji je igrao nekoliko godina u prvoj hrvatskoj ligi. Trenutno vozi taksi po Splitu kako bi zarađivao novac za životne potrebe i kladionicu. Po Splitu kruži priča da je zadnji put imao dobitni listić još u prošlom stoljeću te da je do sada potrošio čak 500.000 eura na kladionicu. Koliko je to istinito, ne znamo, ali činjenica je da Žorž već dugo nije upao u kesolovilo